Zagreba na Savi je krenulo prije godinu i pol dana ko sa strastvenom ljubavi. Znate, strastvena ljubav je dobra, ali kratko traje. Tako i da je taj prijedlog Zagreba na Savi od tada prvog potpredsjednika vlade bio kod mene. Razgovarali smo i on dao izjavu nakon toga da će početi radovi za 8 mjeseci. Onda se otišao na Most Slobode i dao izjavu da poprijeka rješenja i oštra retorika i ova povećana brzina nisu dobar saveznik ozbiljnim projektima i ozbiljnom poslu. 8 mjeseci je prošlo je 2 puta po 8 mjeseci, sad je ovo počeo 3. put po 8 mjeseci, još se nije počelo ništa kopati. Zašto to govorim? I ne mogu vam nažalost dalje ništa reći. Priprema se skupina, bio sam i kod dečki još, da istine radi, u Kanjcevoj ulici gdje ja stanujem, tamo gdje smo otvarali skraćenu verziju Hrvoja Branimirove, na prvom katu 500 kvadrata, ljudi koji misle struku i znaju nešto o tome vijećaju tamo godinu dana i sastaju se i svaka čast ljudima rade ozbiljan posao. Nemamo informaciju ni ja ni kolegica Švaljek definitivno o tome kad će početi radovi, ali pismeno ćemo vas izvijestiti sa svim onim kontaktima koje imamo sa ljudima, mislim radi poštenja i prema vladi i prema tim ljudima koji rade ozbiljan posao. Jedan od kapitalnih projekata zagrebačkih i hrvatskih je svakako projekt Zagreba na Savi i u nje je uključena najoperativnije zamjenica doktorica Sandra Švaljek. Na idućoj sjednici skupštine, ako treba, može i sada reći par riječi, ja je molim, ako ima potrebe za to, da vas informira, neko kaže 5 riječi, a pismeno ćete dobiti do iduće sjednice.